nastaju samo iznimne rijetkosti. Mislim da onda nećeš poželiti ako malo vremena posvetiš ovome. Ne dopusti da te zavara njena neuglednost. Kao i kod mnogih drugih stvari, važnije od onog izvana je ono skriveno unutra. Ovo nije obična svjetiljka. Nekoć davno promijenila je život jednom mladiću. Mladiću koji je kao i ova svjetiljka bio puno više od onoga što se činilo. Nebrušeni dijamant. A možda bih htio čuti priču. Počinje jedne mračne noći u kojoj mračan čovjek ima mračne namjere. Opet mi kasniš. Tisuću isprika, o strpljivi moj. Imaš i onda. Morao sam prerezat pokoji vrat, ali je tu. Blago. Nemoj! Vjeruj mi, tmasti prijatelju. Dobit ćeš što ti pripada. Što ti pripada? Brzo! Ljudi trag! Brže! Svih ovih godina potrage. Špilja čuda. A? Špilja čuda? Allahami. Sad, upamti. Svjetiljku hoću. Ostatak.